ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Danas ove djevojčice i dječaci u bjelini po prvi puta pristupaju stolu Gospodnjem. Ovo je radost za njih, a isto tako i za čitavu našu župnu zajednicu. Sve vam danas lijepo pozdravljam ovdje kod Kristova oltara, zajedno s vašim roditeljima, zajedno sa vašom braćom i sestrama, djedovima i bakama, svima bližnjima i kumovima koje su dopratili do ovog današnjega dana. Sve vam zajedno pozivam da veselo, radosno, molitvom i pjesmom slavimo Gospodina. Evo danas pozdravljamo i ovdje ravnateljicu škole u Pupinovom, koja je uz vas, djeca. I pozivam vas da upravo danas proslavimo Gospodina i da budemo nositelji njegova života u našim djelima, u našim riječima, u našem svakodnevnom životu. Neka vas Isus ohrabri za taj život, ponesite ga u radosti, dobroti u vaše dane. A sveće nam roditelj i zajedno s nekog prvobičasnika uvesti nas ovo današnje misno slavlje. Pozdrav, dragi prvopričasnici. Cijela naša župna zajednica raduje se danas s vama i vašim svečanom danu. Isus vas zove svome stolu da se danas s njime sastanete primajući svetu pričast i da budete jaki na putevima dobro. Naša želja na ovaj vaš svečani dan je ostanite vjerni onome što danas započinjete, ostanite vjerni prijateljstvu s Isusom, kroz djetinjstvo i mladost i kroz cijeli vaš život. Na tome putu ova naša zajednica želimo uvijek biti na pomoći i želi da ovaj dan nikada ne zaboravite. Dobro? U najljepši dan života dižem k nebu ruke svoje i blagoslov zovem Boži, a roditelje milo moje. Oče, majko, na ovaj dan sveću pjesme cijela cvete, na ovaj dan prepun sunca da sve vas molbe k nebu lete. Danas, na prvu pričest, neka kliče srce vaše, jer je k stolu Gospodnjemu pristupilo dijete vaše. Danas meni zora, sretni danak javlja, danak slavke sreće i najvećeg slavlja. Danas meni sunce žarko lice zlati, danas mene anđeo Bogu mome prati. Danas meni srce tako burno tuče, danas meni Isusu želja žarka vuče. Danas moja duša hram će postupili, danas neka kliče sa mnom svijeste cijeli. Gospodine, primi još jedno naše pokajanje, primi naše slabosti i grijehe, osvježi ih krvlju svoga Sina na ovom oltaru. Ispovjedam se. Bogu svemu višemu i vama braćo, da sam griješio prvo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju vas za djecu, sve anđele i svete i vas braćo, da se molite za mnom u svojim milovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen.
Molimo se. Bože, ti si nam u divnom sakramentu ostavio spomen svoje muke. Daj nam tako častiti od tajstva tijela i krvi tvoje, da vas da osjećamo u sebi plod Tvoga otkupljenja, o Gospodinu našemu, Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi, kraljuje Bog, posve vijeke vjekova. Amen. Čitanje djela apostolski. U one dane, Filip siđe u grad Samarijski i stane propovijedati Krista. Mnoštvo je jednodušno prihvaćalo što je Filip govorio, slušajući ga i gledajući znamenja koje činio. Doista, iz mnogih su opsjednuti izlazili nečisti duhovi, vičući iza glasa, a ozdravili su i mnogi uzeti i krovi. Nastala je tako velika radost u onome gradu. Kada su apostoli u Jeruzalemu čuli da je Samarija pribavila riječ Božju, poslaše k njima Petra i Ivana. Oni siđuše i pomoliše se za njih da bi primili Duha Svetoga. Jer još ni na koga od njih ne bijaše sišao, bijaku samo kršteni u ime Gospodina Isusa. Tada polagahu ruke na njih i oni primahu Duha Svetoga, riječ Gospodina. Čineći dobro, nego čineći zlo. Doista je istinom za grijehe umrijeti.
pravedan za nepravedne, da nas privede k Bogu, ubijen doduše u tijelu, ali oživljen po duhu. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Po tom kruhu, vladujući taj kruh, postajemo bolji ljudi.
Isus nas formira na svoju sliku. Postajemo ljudi koji su sposobni ljubiti Boga i svoga bližnjega. Ako smo pažljivo slušali danas evanđelje, onda je vrlo značajna jedna rečenica. Ako me ljubite, čuvat ćete moje srce. Moje što je rekao Isus? Ako me ljubite, čuvat ćete moje zapovjedi, da, moje zapovjedi. Čuvat ćete moje zapovjedi. A koja je to glavna zapovjed Isusova? On je onih 10 sažao dvije, pa je rekao, ljubite Boga i ljubite svoga bližnjega kao samoga sebe. Evo, upravo taj krug čini to u nama, da mognemo ljubiti Boga, da prepoznemo Boga u svom životu i da ga nasljedujemo svojim dobrim primjerom, lijepom riječju, da hrabrimo jedne druge, da budemo poput kruha koji se lomi za one koji su gladni za stol. Evo, želimo da upravo taj kruh, sveti kruh, ta hostija i nas učini dobrim ljudima. Ljudima koji će biti na sliku Isusa Krista. To je ta priča. Evo, svaki je, mi dolazimo ovdje kod oltara Isusova, prije svega da čujemo njegovu riječ i da nas taj kruh ohrabri za tu riječ koju smo čuli svake nedjelje u evanđelju. Evo, da, to je ta kruh. Nije dovoljno samo blagovati kruh, doći ovdje, uzeti kruh, staviti ga u usta, neki malo teže, neki malo lakše, nego upravo da taj dopustiti, da taj kruh čini nešto novo u nama. Da rastemo, prije svega u prijateljstvu, da rastemo u dobroti, u zalaganju u školi, da budemo zahvalni kod kuće svojima. Evo, to je taj kruh koji čini nas novim ljudima. Evo, u toj vjeri ja želim da pristupite danas oltaru Gospodnje, da u vjeri primite Isusa u svoja usta i svoje ruke i da upravo živite ono što je On ne samo naučavao, nego da je živio, da imate prijatelji Božji i prijatelji međusobno, da gradimo taj novi svijet dobrote, radosti i mira. Ne samo danas, u svome domu, u svome slavlju, nego svaki novi dan, da taj kruh nešto čini u vama lijepo, dobro, plemenito i zdravo. Evo, to su moje želje, neka se ostvare, da Isus bude vaš prijatelj na životnoj stazi, čitavih onih godina i dana koje su vam darovali. U tom duhu neka je sretno i blagoslovljeno. I danas i svakoga novoga dana u vašem svakodnevnom životu. Sretno! Ova upaljena svijeća na rođenju nas sjeća. Od rođenja pa do danas štitila sam ovaj plamen i od kiše i od vjetra da ti Kriste bude znamen. Ova upaljena svijeća na krštenje nas sjeća, kad je duša milošću obasjana cijela i kao vaša haljina postala bijela. Bog nas svojim poljom sam blagoslovio, nama započne život novi. Svijeća je ovaj vidljivi znak da Kristova milost razgoni mrak. Evo, draga djeco, nekad su vaši roditelji i vaši kumovi donijeli vas ovdje u župnu crkvu i to umjesto vas izrekli da vjeruju Boga, da vjeruju Isusa, da vjeruju crkvu katoličku, općinstvo sveti i život vječni. Danas prvi puta vi to želite obnoviti. Upravo ovaj plamen svijeće govori da to svjetlo, da taj Isus nije ugašen, nego evo da živi,
u vašoj vjeri, u vašim osjećajima, u vašem srcu. Pa ćemo obnoviti ono što su umjesto vas govorili vaši roditelji i vaši kumovi. Da vjerujete u Boga Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje. Vjerujem! Vjerujete Isusa Krista, našeg gospodina, koji je od Magdalenice rođen, trpio, bio pokopan, koji je od mrtvih uskrsnuo i sjedi s desna Ocu. Vjerujem! U Duha Svetoga, Crkvu katoličku, Općinstvo sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Vjerujem! Evo, to je vjera naša. To je vjera naše crkve. U njoj ste vi kršteni. U njoj živite. Neka ono bude svjetlo na životnome putu i neka Kristova riječ odjekuje u vašim danima. To te molimo po istom Kristu, gospodinu našemu. Prinosimo ti, gospodine, ovu svijeću koja nam govori o tebi, jer ti si svjetlo svjetla.
Rasvijetli budućnost naše djece i budi uvijek njihova životna svjetlo. Molite, braćo i sestri, da ova naša zajednička žrtva bude ugodna Gospodinu Bogu svemogućemu. Bože, ti ovim darom daješ čovjeku hranu koja ga krijepi i otajstvo koje ga obnavlja. Ne dopusti da nam ikada ponestane te hrane za tijelo i dušu po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. I na oko Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu naše Gospodinu. On pravi i vječni svećeni naredio je obred sveudivne žrtve. Prvi se prinio tebi za spasenje svijeta i nama zapovjedio da to činimo njemu na spomen. Njegovo nas žrtvovano tijelo u pričasti krijepi, a krv prolivena od svih grijeha čisti. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Svetosti.
Tebe zato molimo, rostom Duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojime govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kale spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednu. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi, zajedno s Papom našim Franjom, biskupom našim Draženom i sveokupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi k svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. Blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, blaženim apostolima i svima svetima koji su živeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo o Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja u nebeskoga Otca izreknimo ovu molitvu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak našega Spasitelja Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne glede naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio uvijek sa svima vama. Pružimo Kristov mir jedni drugima. Thank you.
Lazar i Simon. Reče Isus, ja sam kruh života, ko dolazi k meni neće odlaziti, ko vjeruje u mene neće obrenjeti nikada. U komadić kruha stisnula se ljubav, neizmjerna ljubav velikoga Boga, koji nam u kruhu daje Sina svoga. Reče Isus, ovaj kruh koji s neba slišao, pojede ovaj kruh, živjet će uvijete. U ovoj tajni, na našem oltaru, nebo sa zemljom se spaja, prišišćeno srce postaje raje prepunim božanskog sjaja. Reče Isus, vi ste prijatelji moji, ako činite što vam zapovjedam. Hvala ti, Kriste, što dolaziš k nama, ko prijatelj vjerom, skriven hostijom bijelom. Pružaš nam svoju božansku blizinu i hraniš nas svojim svetim tijelom. Reče Isus, tko dolazi k meni neće ogladniti, tko vjeruje u mene neće oženjeti nikada. Možete li nasjetiti tajnu što u nama raste i radost što nam se veća biva, to naše srce očekuje gosta koji se u maloj gosti iskriva. Na oltaru gore svijeće, mi smo sada puni sreće. Naša duša sad je čista, primit ćemo drago Krista. Moj Isuse, srcem cijelim, ja te sada primit ću. Da ispunim moju želju, dođi drago spasitelju. Dođi Isuse, ja te žarko želim i tvoje dani jako sebe sam. Uvijek sam da budi, uvijek mene prati i ja ću tebi Isuse od srca zahvaljivati. Moje srce malo očekuje tebe. Dođi Kriste, dođi, darujem ti srce svoje, da prijestolje bude tvoje. Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago nama jer smo pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš u grob moj, nego samo reci riječi, otvorit će duša moja. Thank you.
se. Gospodine, primili smo kruh s nebeskoga stola, molimo te, neka ova hrana ljubavi učvrsti naša srca i potakne nas da tebi služimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Prvi puta i mi mali, priču smo sad blagovali. Krist posta kruh života, samo ljubav i dobro. Postoja sveta bijela, u naš život prošla cijela. Postali smo sveti novi, Bože, ti nas blagoslovi. Hvala ti, Kriste, za ovo radostno dan. Našim srcima sada imaš dan. Radost ovog svetog jutra nek se nikad ne ugasi. Tvoja ljubav, dobri Bože, nek nam dušu uvijek krasi. Ej, Kriste, u mom srcu svom se dušom danas slavim. Tebi srce moje malo i sad život ja pohvalim. Ti mi dušu čistom čuvaj, nebeskom krijepim hranom, da uvijek može biti tebi milim svetim stanom. Pri kraju našega susreta, danas na proslavi prve svete pričesti, djeco, ja vam čestitam što ste izabrali Isusa za svoga prijatelja i što želite zajedno s njime poći u svoje dane. Neka Kristova riječ prebiva u vašim srcima, neka bude blagoslov vaših dana, vašega života. Čestitam vašim roditeljima, braći, sestrama, djedima i bakama koji su vas pratili do ovoga trenutka. Zahvaljujem našim vjeroučiteljima koji su bili uz vas. To je naša Martina i to je Antonija. Još jednom neka vas prati Božji blagoslov. Gospodin s vama. I s vama tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Inače, danas djeco je što još? Osmi dan. Danas se najčin dan. Ovdje imamo ruže, pa će svaki od vas uzeti ružu i odnijeti do vaše mame i zahvaliti joj na svakom trudu što je bila uz vas, na svakoj ljubavi koja je pružila tijekom vaših dana do ove prve svete pričesti. Pa ćemo doći jedan po jedan, uzimati ružu i odnijeti do vaše mame. Poljubiš mamu i daš mi ružu. Evo, prvi. Poreduj nas. Evo. Odnesi mamu. Odnesi. Sve kako. Pronašite mamu i dajte ružu. Pronađite mamu, gdje je? Pronađi mamu. Pronađi mamu. Ljubi će dvije puta od mama. Opet vratimo ovdje. Evo,
Lucija, znaš gdje je mama? Da. Dobro, nađi. Vratimo opet natrag. Imamo završnu pjesmu, Krist na žalu i onda slikanje ovdje i primit ćete uspomene.